Ananas je stigao i o njemu ćemo danas malo govorimo. Mi u porodici inače ananas koristimo samo kad ima neku neku upalu. Onda koristimo svjež ananas i ta upala većinom nestane. Ako nije nešto jači. Kaže, ako želimo upoznati stvarnu ljekovitost ananasa, valja uzimati sok određeno vrijeme prema receptu. Ananas sadrži i digestivni enzim bromelain, sličan pepsinu, koji pojačava funkciju želca. Pomaže u probavi bjelančevine i masti, a ujedno osvježava cijeli organizam, te može u liječenju opeklina pomoći. Ima afrodizijačko svojstvo, zapaženo je kod zdravih osoba, a seksualni nagon i moć jača i rekonvalne s centima. Poticanjem izlučivanja tekućini koristi se kod niza oboljenja kao što su anemija, artritis, arteroskleroza, reuma, zatim oboljenja gastrointestinalnog trakta, ananas je izvanredna hrana koja liječi i sprječava žučne kamence, zeleni plod ananasa izaziva pobačaj, Vjerovatno kod nas zelani plod se ne može i svakako, tako da ne postoji ta opasnost. E, neki Hartwell, 1967. do 1971. u svojim radovima opisuje upotrebu ploda, kore i soka u narodnoj medicini, te navodi da pojačava izlučivanje žuči, znojenje i izlučivanje tekućine i mokračne kiseline, poboljšava cirkulaciju, sprječava stvaranje ugrušaka. Dobar je lijek za liječenje bolesti mjehura, hipohondrije, groznice, boli i uganuća. Ovo za boli je posebno dobro isprobano, garantovano djeluje. Korijen ananasa koristi se u liječenju edema. A zatim, ananas djeluje protiv upalnih stanja želca i crijeva te hemoroida. To hemoroidi, to je ta upala gdje može pomoći ovaj sok, pijenjem soka, pomaže kod ove upale i drugih upala. Poboljšava stanje i bol, malo prije što je spomenuta, nestaje ili se smanji. Opušta glatke mišiće, stimuliše kontrakciju mišića, koristi u preventivi raka, to mnogi ne znaju, a šta fali otići u radnju kupiti jednom u mjesecu, jedan, dva, ta ananasa popit ili kupit neki sok na kojem piše da je 100% ananas. Ima toga iako je oko 2-2,5 eura litar, malo ko će posegnuti za tim zdravljem, svako kupuje neke jeftine sokove bezvezni, ne može sebi priuštiti taj ananas, ali bolje je popiti taj litar već pet, oni i deset drugih. Jedan, ali da je kvalitetan, jel? A na kraju krajeva zdrav. Vidite sad, koristi u preventivi raka. Zatim, koristi u liječenju čira na želucu. Gastritisa. Pomaže u jačanju apetita. Djelotvoran je u liječenju ženskih bolesti. Te, poslije operativnih zahvata sinusa, apsesa, kontuzija, hematoma, zatim u dijetama protiv celulita, tako dalje, tako dalje. Ananas trebamo koristiti, ne znam onaj Konzervi. on ima taj neki konzervans, šta je sve ubačeno. Najbolje je kupiti pravi ovaj ananas i koristiti ili kupiti taj 100% sok, iako vjerovatno u njemu nešto ima tamo nekih e ovo, e ono, što znači da je najbolje svjež. Ko može sebi priuštiti, ko ne može onda nek se snalazi nekako sa ovim drugim dodacima, možda i sa tim konzervama. Iako jedna nisu jeftine, vidio sam, dođe isto kao i onaj 100% sok, onda je bolje njega kupovati, ako ne možete kupiti ovaj ananas. U posljednje vrijeme se primijeti u kasnu jesen da se ima kuptovi ananasa po jeftino. U pola eura, evo najviše, to su valjda neke zalihe, evo upravo sad u ovo vrijeme se može kupiti, jednu kupite, vidite ako je u redu, onda kupite svaki dan po jednu, da malo oporavite organizam ako ima negdje neka upala, da se to sanira, a i za mnoge ove druge probleme koje sam nabrojao, za cirkulaciju i tako dalje protiv stvaranja ugrušaka, jer to ubija, ugrušak ubija. Bolje svaki dan dat Marku dvije za ovaj ananas, već da nas ugrušak sredi, jel? I tako dalje, i tako dalje. Kada konzumirate svjež ananas, dobro je napraviti one kockice i onda konzumirati jednu po jednu lagano, ne samo ono sažvakat na brzinu i progutat, već Malo u ustima zadržat, tu kockicu kao žvaku, kao sisat malo. Tako da onaj sok djeluje unutar ustne duplje. I to će nam u mnogome pomoći kod raznih upala u ustima koje mi možda ne vidimo, osjećamo, nešto nam smeta, ali ne znamo šta je. To je veoma djelotvorno. Dobro zdravlje vam želim, sretno.